Zagrebački računalni savez po 3. puta, ovaj puta na otoku Silbi, organizira ljetnu školu informatike. Ovdje ćemo zateći polaznike u informatičkim radionicama nadarene djece koje su ostvarivali velike uspjehe na regionalnim, gradskim, državnim natjecanjima u informatici. Prisutno je ovdje mnoštvo informatičkih programa, no vrijednost i bogatstvo ove škole nije samo u informatici, nego i u mnoštvu drugih sadržaja koji se ovdje nude. Treba istaknuti da Grad Zagreb i gradska uprava je prepoznala kvalitetu ove ljetne škole i pružaju potporu iz godine u godinu. Škola ima dvije uloge, da ponudi sadržaje početnicima i da na neki način se brine o darovitim klincima iz područja informatike. Na tečajima mreža i komunikacija polaznici mogu shvatiti jedan novi svijet komunikacija, novih tehnologija, bežičnih komunikacija, te zapravo po prvi put vidjeti kako zapravo svijet funkcionira u stvarnosti. Na tečajima Linuxa omogućeno im je uvid u jedan potpuno novi operativni sustav koji se tek sad pojavljuje na tržištu, te namijenjen za naprednije korisnike koji žele naučiti nešto novo. Vodim kreativnu radionicu modeliranja u kojoj pronalazimo kamen na plaži i na njega gradimo sela, groblja, crkvice, dakle naseljavamo hrvatske otoke. Eto, to je sve. Osim vremena koji polaznici provode na informatičkim tečajevima, imaju i puno slobodnog vremena. A to vrijeme je osmišljeno kroz razne radionice, tečaj rock'n'rolla, razne sportske aktivnosti i naravno kupanje. A sve se to odvija pod budnim okom pedagoškog voditelja.
Samo da se smislim. Pa ja volim program pod nazivom Aktivni svjetovi. Uči se rad sa program koji se isto tako zove. To aktivni svjetovi služe za gradnju svojih vlastitih građevina na internetu i drugi ljudi mogu vidjeti vaše građevine ako posjeduju isti program. Vi možete komunicirati s drugim ljudima koji su trenutno spojeni i uglavnom svodi se na to. Imam 14 godina i počeo sam predavati prošle godine. Okay, hi. My name is Eve and I'm coming from Sweden, and I can only say that this country is so beautiful that I don't want to go home. Pa ovako, mislim da smo već jako puno napravili samim time što smo došli na ovaj čaroban otok. Jer kud god se okrenemo na ovom otoku možemo naći toliko inspiracije da sve onda ovo drugo što napravimo već je samo remek djelo. Je li to to?